Izbor ustavnih sudaca. Ta kao i neke druge odredbe proizvod su razmišljanja i promišljanja u SDP-u rekao bih. To je bio naš prijedlog. Dakle, naš amandman je bio da se ustavne suce bira dvotrećinskom većinom. Kao i to da se proračun donosi većinom svih zastupnika kao akt povjerenja prema jednoj politici koja mora biti testirana barem jednom godišnje. I to ste prihvatili. Dakle, izvorno stajalište, evo reći ću HDZ-a ili vladine koalicije je bilo da se ustavne suce nastavi birati na način na koji su birani proteklih godina. Po nama loš način, po nama način koji je omogućio da tamo na tom časnom benču sjede ljudi koji nisu kvalificirani za taj posao, odnosno koji ispunjavaju samo minimum kriterija formalnih. To nije dovoljno. Zato ovaj prijedlog o dvotrećinskoj većini. Taj prijedlog omogućava, to je jedan kompliciran proces, ali omogućava sutra da se onemogući svatko onaj tko misli da sa običnom saborskom većinom može u Ustavni sud ubaciti bilo koga. To daje moć kontrole sutrašnjoj opoziciji, tko god to bio. To je bila naša intencija i to je bio naš amandman. Netko može reći da je politički naivan, ali ja smatram da je demokratski, da je dobar i da je srednjoročno, a naročito dugoročno kvalitetan za Hrvatsku i da će naprosto nametnuti volens nolens najviše standarde u Ustavnom sudu. I da se nitko neće usuditi predložiti i zastupati bilo koje kandidatkinju ili kandidata koji nije najviše klase. Tome, takvoj odredbi koja je SDP-ov prijedlog, SDP-ov amandman je u zadnjih nekoliko tjedana dodan još i jedan dio, jedna zavisna rečenica koja kaže da će u slučaju da se ne postigne dvotrećinska većina mandat aktualnom sucu kojem je istekao mandat biti produžen u nedogled. To nije bio naš prijedlog. Ja sam vidio da se u tu raspravu pa i kroz medije uključio i jedan mali dio ustavnih sudaca, što smatram da nije dobro. Pravnici znaju iura novit curia, sud zna pravo, ali ga ne propisuje. Tog nema ni u američkom vrhovnom sudu, tog nema nigdje. Radilo se tu o ustavnim izmjenama tehničke prirode, statusne prirode, ideološke prirode, načelne prirode. Ustavni suci, vrhovni suci moraju imati neovisnost, status koji proizlazi iz načina na koji su birani, ali ne bi trebali i ne smiju sudjelovati ni na koji način u procesu izmjena Ustava. Javnost može i treba, nevladine organizacije mogu i trebaju. Crkva, udruge, da. Političke stranke, prije svih, jer donose tu odluku u Saboru. Ustavni suci ne. I na kraju riječ dvije o samoj ideji, dakle da se sucima produljuje mandat, to nije dobra ideja. Nismo za to, to smo rekli jasno i na odboru. Prema tome, kada sucu istekne mandat, ne vidim opasnost da se dovede u pitanje funkcioniranje suda. Pritisak je i odgovornost na političkim strankama i njihovim vodstvima da u jednom transparentnom, kvalitetnom procesu odaberu kandidata dvotrećinskom većinom. I uvjeren sam da će tom pritisku javnosti i struke popustiti i da neće zavlačiti sa izborom kandidata, nego da će se lako dogovoriti oko kvalitetnog kandidata dvotrećinskom većinom. Ukoliko prihvatimo predloženu odredbu, postoji mogućnost, a vi znate da ljudi nastupaju u životu s raznih pozicija i sa raznim motivima, postoji mogućnost da onaj tko ne želi promjenu u Ustavnom sudu, a ima manjinu u Saboru, naprosto u nedogled opstruira odabir nove sutkinje ili novog suca. To nije dobro. I nemojmo se tu pozivati na mišljenja Venecijanske komisije od prije 13 godina, jer ako ćemo se baš pozivati na ta mišljenja koja su mi jako dobro poznata kao tada mladom diplomatu, u njima također stoji, to je jedna labava preporuka na temelju iskustva samo jedne države tada i to je Portugal, ukoliko se ne može postići dogovor, onda u najgorem slučaju treba sniziti kvorum. Dakle, pristupiti izboru običnom većinom. I vraćamo se na početak priče. Izbor običnom većinom. Jer želite to? Prema vašem prijedlogu to želite. Vi niste predlagali amandman, mi smo ga predložili. Ostanimo kod tog prvotnog prijedloga. Ostanimo kod tog prvotnog prijedloga i nemojmo se, možemo se pozivati, ali nemojmo inzistirati na neobvezujućim mišljenjima pravnih debatnih foruma od prije 13 godina. I nemojmo, ovo je naprosto apel, nema drugog instrumenta, da ga netko ne bi protumačio kao pritisak na pravosuđe. Ovo je proces u kojem sudjeluju svi osim onih koji tumače pravo. Oni moraju biti nepristrani, neovisni i distancirani. I još dvije stvari, nadam se još samo dvije.
o kojima smo također u zadnjoj fazi razgovora ponešto rekli, spolna orijentacija i Ured predsjednika. Spolna orijentacija. Dakle, naš prijedlog je bio da se u hrvatski Ustav, nakon što je to uređeno organskim Zakonom o suzbijanju diskriminacije, također kao jedna od osnova za sprečavanje i izbjegavanje diskriminacije uvede i spolna orijentacija. Naime, to je jedina odrednica koja postoji u organskom zakonu u njegovom članku 1., a nema je u hrvatskom Ustavu. Može ostati tako, načelno. Dakle, zaštita je osigurana organskim zakonom. Bilo je dosta bure oko donošenja tog zakona. Međutim, to bi po našem sudu bila dobra poruka svima onima koji misle i smatraju da je nasilno i diskriminirajuće ponašanje moguće i da se tolerira, da tako nešto predvidimo hrvatskim Ustavom. Mislim da su se i predstavnici udruga, a ovdje govorim prije svega u ime SDP-a, da su se i predstavnici udruga vrlo jasno očitovali o onome što možda brine neke protivnike unošenja zabrane spolne diskriminacije u Ustav, a to je pravo na posvajanje djece i pravo na brak. I mogućnost da se potpuno drukčije definira brak. Dakle, prema onome što čujemo u javnosti, takvih očekivanja i zahtjeva nema. Unošenje takve odredbe u Ustav, a unijeli ste je vi, dame i gospodo, u organski zakon prije godinu i nešto dana, unošenjem takve odredbe u Ustav poslali bismo poruku nasilnicima i onima koji smatraju i žive u 19. stoljeću. Razmislite malo o tome. Nema opasnosti za nekakvo šire tumačenje jer to je osjetljivo društveno pitanje. I mi smo svjesni toga. I konačno, Ured predsjednika, imam još minutu, Ured predsjednika, ali o ovome danas i sapienti sat. Više tu ne želimo biti, kako da kažem, zastupnici. Mislim da o tome mogu i moraju još razgovarati možda i Vlada i predsjednik Republike. Dakle, Ured predsjednika je prema Ustavu uređen zakonom koji donosi Hrvatski sabor. Hrvatski sabor u 10 godina ne da nije donio taj zakon, ne da ga Vlada nikad nije predložila, nego se o tome nikad nije ni razgovaralo, pa je bivši predsjednik uredio svoj ured svojom odlukom koja je neustavna. Nema je u Ustavu. Ustav govori o zakonu i o pravilniku. Naš stav je, nemamo mi šta uređivati strukturu Ureda predsjednika. Strukturu. Šta bi pisalo u tom zakonu? To da je predsjednik direktno biran, da može biti muškarac ili žena i da ima ured. I da se ured uređuje pravilnikom. Ono što je ključan instrument kontrola, a on mora postojati i postojat će uvijek dok je ovog Sabora, to je financijska kontrola. Kako nad sudovima, kako nad upravom, kako nad Vladom, tako i nad Uredom predsjednika. Pa ako predsjednik želi imati 50 savjetnika, neka si nađe proračun od 500 milijuna kuna. Ovaj Sabor mu daje 50 milijuna kuna. I uvijek će to biti predmet političkog razgovora i razuma. Ali sam zakon bi trebao sadržavati što? 5 članaka. Reći možeš imati savjetnika za poljoprivredu, ali ne možeš imati savjetnika za nuklearne podmornice ili za obranu. To neka predsjednik odredi sam i to je prijedlog. Mislim da je nakon 10 godina neaktivnosti ova norma odumrla, da više nema nikakvu društvenu, političku osnovu. Vidite, o tome očekujem i u krajnjoj liniji očitovanje zainteresirane strane. Mi ambicija to uređivati nemamo posebno. Kolegice i kolege, hvala vam u nadi da je dogovor oko ovih nekoliko važnih, ali otvorenih pitanja, nakon dogovora o nekim jednako važnim ili možda i malo važnijim pitanjima, ako ne važnijima ono neurologičnim pitanjima moguć. Ja vam se zahvaljujem na pozornosti, na prekoračenju vremena se ispričavam i poštovanje.